prikazivao molitve i prošnje onome ko
koji ga je mogao spasiti od svojih grobova. I vi uslišali zbog svoje predanosti, premda sin iz onoga što prepati, naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnog spasenja, proglašen od Boga velikim svećenikom po redu Melkisedekom. Riječ je Gospodina. Bogu hvala. Slava tebi, Hriste Bože, kralju slave. Gdje sam ja ovječan biti i moj sluga. Slave mi Hriste Bože, kralju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slave mi Gospodine. Puno vrijeme među onima koji su došli klanjati se na blagdan bijahu i neki Grci, oni pristupe Filipu iz Betsaide Galilejske pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, a Filip i Andrija odu i kažu Isusu. Isus im odvrati: došao je čas da se proslavi sin čovječi. Zaista, zaista kaže vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovom svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako tko hoće služiti mi, neka ide za mnom, i gdje sam ja, ondje će biti i moj sluga. Ako tko hoće služiti mi, počastit će ga moj otac. Duša mi je sada potresena i što da kažem, oče, izbavi me iz ovoga časa, no zato dođu ovaj čas, oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas neba: proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo koje ondje stajalo i slušalo, govoraše, zagrljilo je. Drugi govorahu: anđel mu je zborio. Isus im na to reče: ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Sada je sud ovom svijetu. Sada će knjez ovoga svijeta biti izbačen, a ja kada budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući sebi. To reče da označi kakvom će smrću umrijeti. Riječ je Gospodnja. Braćo i sestre, hvala vam da ste ovako došli u ovom divnom broju na ovu hladovinu plus 8-90 stupnjeva. Lijepo je to slaviti Gospodina i vruća srca, a izvana nas miluje ovaj mali vjetar hladnoća. Ali mi smo isto poput Jeremije proroka koji je radostan, jer on je, ako se sjećate prošle, pretprošle nedjelje, navijestio svome narodu jad i nevolju. I slušali smo prošle nedjelje kako je Nabukodonozor, to je Jeremija najavio da će se to dogoditi, odveo narod u babilonsko služanstvo, hram razorio, jednostavno sve učinio što narodu ne da nije bilo povolje, nego je bila kazna, što drugo reći nego kazna, ako su bili sve porušeno, odvedeno u roblje, i 70 godina su tako tugovali, jadovali. Ima izgodna ona pjesma Tužaljka,
na obali rijeka Babilonskih sjeća svoj, plaka svoj, prošle nedelje smo spominjali se onoga pripjeva, neka mi se jezik za nebce primijeti ako spomen tvoj smetnik ja nikada. Vidite kako je njihov vapaj urodio plodom, pa je onda drugi kralj, podarski Kir, izveo narod u obećanu zemlju, sad je to obećana zemlja u Jeruzalem, i podigao ih hram i usmeno i pismeno najavio povratak izraelskog naroda. Sve je to trajalo do Isusa Hrista i evo taj događaj Jeremija danas opisuje, savez klopiti ne kao što je Mojsije na brdu Sinaju, nego sa domom Izraelovim poslije ovih dana, riječ je Gospodnja, vi ste lijepo brzo dobarali, Bogu hvala, dakle, riječ je Gospodnja, zakon ću svoj staviti u dušu njihovu i napisati ga u njihovo srce i bit ću Bog njihov, a oni narod moj. Vidite kako je to Jeremija lijepo složio ove riječi. Boži zakon neće biti napisan na dvije kamene ploče, ni ovamo ni onamo, nego u dušu, u srce njegovog naroda. Dakle, Bog je taj koga treba hvaliti, spoznajte Gospodina, jer svi će me poznavati i malo i veliko, riječ je Gospodnja, tako je najavio Jeremija proroka. Naš slavni David je ispio psalam 50. 51. kako ga ne znam ko značuju, gdje smiluj mi se Bože po milosrđu svome, čisto srce me stvori Bože. Ovaj psalam ćemo još pjevati na veliki petak, a pjevamo ga u raznim prigodama kad se sprovodi nekle, kad je tužno, da označimo da se Bog nama smiluje po velikom, velikom milosrđu. Čitamo posljedicu Hebrejima koju Pavol nije napisao, nego neki apostoli ili već pisac koji je bio židovske podrijetla i svome narodu židovima Hebrejima je napisao: Krist je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onome koji ga je mogao spasiti od smrti. Ali šta će narod izraelski narod, oni ne vjeruju da je Isus bio uskrstilo, nego kad je turizam nešto zaradne, ova pandemija ih malo umjera kao sve nas. Dakle, nisu prihvatili Isusa ni kao velikog proroka, ni ovo ni ono, ali u svakom slučaju Isus u evanđelju Ivan je to lijepo napisao, kako su došli mnogi pokloniti se u hram. Među njima su bili Grci, evo jedan poznati Grk, imamo njegovo ime, zove se, kako se zove? Kako niste zapravo? Kod? Došao je kod kojeg apostola? Filipa iz Betsaide. I Filip nije htio sam, on mislio kao Grkom i Grci, nego išao kod drugoga brata svetoga Petra, Andrije, i on ima grčko ime, i njih dva su došli kod Isusa, i tada je, oni su htjeli da njihov brat Grk vidi Isusa, i sada Isus kaže, došao je čas da se proslavi sin čovječi, zaista, zaista kaže, i onda je naveo primjer pšeničnog zrna. Evo sad vi imate mogućnost upoznati kako bilje, zrnje, klija raste. Ja neki dan objavio slučajno na našao da ima tu u Čibači jedna agrovrt gdje imate kupit povoljno tih biljaka, salate, litve, pomadora, krastavaca i svih moguće. Onda neki mudruju, hladno je, pitam jednog našeg susjeda da 2,80 € jedna sadnica pomadora. Kaže, to su jeftine sadnice, a on prodaje po 4, 5 itd. Ja kaj ima i klare, prodaje po 4, 5.
O to ona jeftino prodaje to prijedna kadzioma, sadica koja i u Metkoviću i ovdje u Čipači, to kaže to, ma toga ima, to ko će to. Vidite kako mi to ljudi, ne znamo i kada mi je na dohvat ruke lijepo i možemo posaditi i da to bude, baš da vidimo kako taj nasad lijepo klija raste, pa eto, posadite vi. Možete, ja imam dragi prijatelja, ljudi koji su u vaze, kako vidite ove naše ovdje biljke rastu u vazama, posadili i pomadove i krastarce i šta na druge. I onda se hvale i gledaju kako naš vrt na balkonu, pa tako posadite. Dakle, došao je čas da se proslavi Sin Boži, tko ljubi svoj život, a mi nekako ljubimo svoj život i ovaj svijet, jer ako budemo ljubili više život, ovaj svijet, onda ćemo izgubiti, a tko hoće služiti mi, neka ide za mnom i gdje sam ja, on će biti moj sluga, ako tko hoće služiti mi, počastit će ga moj Otac. Tako je Isus rekao dušom i sada potresena, što da kažem, hoće izbaviti iz ovog časa. No zato dođe u ovaj čas, Oče, proslavi ime svoje, ono je zagrnilo, kao sve malo prije slušali i mikrofon je otvojavno, je tako uvo, kažete i prvo mikrofona. Dakle, to je zagrnilo, ali onda Isus je lijepo rekao da je to je bio glas, da se potvrdi, ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Dakle, sud ovome svijetu, sada će knjez ovoga svijeta biti izbačen, a kada bude, onda Isus najavio, vidite kako lijepo križ stoji ovdje od Ivana Meštrovića, uzignuti, raširiti ruke, sve ću sebi privući. Pa evo, braću i sestre, mi ćemo za dva tjedna proslaviti svetkovinu Kristovog uskrsnuća, u nedjelju Cvjetnica, bit će mogućnost za svetu ispovijed, o tome ćemo još govoriti, pa pripravimo se, moleći da nas Gospodin obaspe svojom svjetlošću i milošću. Vjerujem u jednoga Boga. Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, sada vidi Boga i ne vidi Boga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenoga od Oca prije svih vjekova, Boga svjetlog svjetlja, pravoga Boga, pravoga Boga, rođena nesvorena, isto biti nas ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas i ljudi radi našega spasenja, sišao s nebesa, i udjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice, i postao čovjekom, kad se također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučeni pokopan i uskrsno treći dan u svetom pismu i uzašao na nebo svjeti zvesne Otcu i opet će oči ustati suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i Duha Svetoga Gospodina i životvorca koji izrasti od Oca i Sina koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno sadi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i spovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, Bogu milosrdnom Otcu, koji je iz ljubavi prema ljudima dao svoga Sina kako bi svi ljudi bili spašeni i došli do spoznaje istine, uputimo svoje molitve. Podari svoje crkvi zajednici vjernika da posluša tvoje riječi bez straha na vječnu poruku otkupite sve ljubavi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Održi svojom milošću papu Franju, sve biskupe, svećenike i đakone, da nastave sijati klicu riječi i strpljivo čekaju njezine plodove. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Podari svim kršenima koji su nevoljeno, da gledajući svijenom Krista koji je bila razabe za sve, predaj svoj život u ruke milosrednog Oca. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Udijeli nama okupljenima
na ovoj Euharistiji da našega kruha života održi u partnjama i muštima. Molimo te. Gospodine, usliči nas. Nagradi našu pokojnu braću sestre vječnim mirom u svojim kraljevstvima. Gospodine, usliči nas. Gospodine, izvore milosti i dobrote, nauči nas po svojoj milosti da u nebeskom sebe daraju u poniznosti srca i razuma svijemo plodove tvoje dobrote kako bi naša tijela urodila tebi ugodnim plodom po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pjevat ćemo pjesmu Druga kritica, bez broja dare. Bez broja dare. Častimo, Gospodine Sveti, Oče Svemogući i Vječni Bože. Odricanje kroti našu sebičnu narav, otvara nam srce za potrebne po uzoru na Tvoju dobrotu. I stoga zajedno s nebrojnim anđelima mi te veličamo ovom pohvalnom pjesmom. Svet, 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 Gospodine Bogu, u nas nebesa i zemlja koje stvari. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u istini. U istinu svet si, Gospodine, izvor svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uzeo kruh, tebi zahvali razum i rad učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uzeo kalež, ponovno ti zahvali rad učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijite iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novog vječnog saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Slaveći radne spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjera Te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Hristove, dok sveti sabere u jedno.
Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršio ljubavi zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Matom i svetim svećenstvom. Spomeni se i naše pokorne braće i sestara koji sluše u nadu spasnuća i svi koji premijeniš o tvom smilovanju privedi i svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zavičnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živi u tvojoj ljubavi da te hvalim i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu tebi, Bogu Otcu, sve moguće u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnike našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodno od grijeha i sigurno od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mirom ostavljam, mirom svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeruj svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, ako živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s Tvojom Tvojom. Jagavniče Boži. Koji je od nas Božje vijeke svijeta, mirom na nase. Jagavniče Boži, koji je od nas Božje vijeke svijeta, mirom na nase. Jagavniče Boži, koji je od nas Božje vijeke svijeta, da ja ne bih nam njih. Pjevat ćemo kruh svoj, hvalan, djeve, milosti, je čas. Pojebranca Božje, ono koji budu zna grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani i na Gospu Jagančevu. Gospodine, nisam dozvan da dođeš otvorom moj, nego samo reci riječ, kruh svoj hladni djeli. Thank you.
Svemogući i milosrdni Bože, pričestili smo se tijelom i krvlju Tvoga Sina, molimo Te da uvijek ostanemo njegovi udovi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Danas je 21. ožujka, peta povezbena nedjelja, mise su bile u 7, u 8, 11 i do 18 i u Knežici u 9.30. Pobožnost križnog puta još imamo ovaj petak, u 17.30 već iduća nedjelja je cvjetnica, pjevanje muke, nećemo imati križni put. Pa misa će biti u 9.30 na matici i redovno samostalno u 8, 11 pjevanje muke, blagoslov, maslinovi, palmi, grančica i na večer 18 sati također. Ovoga tjedna imamo 25. ožujka namještenje Gospodinovo blagu vijest, imamo na, ovdje na rijeci Omri, crkvicu namještenja blagu rijeci Marije, pa to kako je bilo za popravak, čućete pa će se to voditi, o tome računa se predi ta crkva Majke Božje. Ovaj tjedan imamo pobožnost 13. utaraka, to je drugi utarak Svetom Anti. Vi lijepo dođete, pa evo dođete i ovaj utarak. Ovo ste zapamtili da je misija na matici, to ne treba posebno spominjati. Ovaj tjedan imamo tjedan ispovjedi, pa vi ako imate i netko kome treba doći do nje svetu ulje pričest, recite i mi ćemo ovoga tjedna doći, obići naše bolesne koje poznamo, a one koji, od kojih nismo bili, koje ne znamo da imamo, da su bolesni, recite i mi ćemo doći. Dakle, ovaj tjedan ispovjedi. Ispovjed za 4. osmog razreda osnovnu školu biti će u subotu u 10 sati. Subota, osnovna škola, 4. osmog razreda u 10 sati. Srednjoškolci i mladi u 11 sati. Biće još ispovjed zajednička tamo u utorak od 17 pa do 19 sati do mise. I ne budete zaboraviti, ovaj tjedan se u nedjelju mijenja vrijeme. Kazaljku pomičete sat naprijed. Ove mise od iduće nedjelje bit će u 19 sati. Ko želi, možete lijepo nabaviti svojim prijateljima, pokloniti naš žutni list, pa to poklonite. Zaključna pjesma je O Isuse, daj da pjevam ti broj 9. Je dobro? Hvala lijepo vas ima Boži blagoslov, Gospodin s vama. Blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Hvala. Ovdje sve te stvari mi ćemo spremiti, vi po običaju to pomozite. O Isuse, ponesi što možeš ponijeti.